sedamy do kola Prve Lige Federacije Bosne i Hercegovine, u kojoj se sastaju nogometni klub Jedinstvo Bihać i hrvatski nogometni klub Čapina iz Čapine. Broj 7, Salko Jazmin. Broj 8, Pero Pervan. Baš mora na glas, jel vas? Broj 13, Muhamed Kohanović. Broj 14, Sanko Vitković. Na glas, mora na glas. Kako metni klub Čapine? Kako metni klub iz Čapine? Da. Daj živote, Hrvatsko. Ava nema treće. Kohanović, Rodri, Zavošu, Kambo, Srdevi, Ahmed Hasanović, 11, Mustafić, 15, Teo Rozić, 18, Ivan Bonđa i sa brojem 21, Anel Ramić. Glavni trener, gospodin Tomislav Draguž. Pomoćni trener, Damir Borovac. Drugi pomoćni trener, Emir Ćerić. Predstavnik kluba, gospodin Marin Kovac. Dame i gospodo, a sada sastav Bihaćkog jedinstva. Sa brojem 1, Bernes Karavadić. Broj 3, Ahmed Alemanić. Broj 4, Samir Jošarović. Broj 8, Anes Nustakić. Broj 9, Vladimir Kremenović. Broj 10, Atovan Jakić. Broj 17, Ekrem Čočić. Broj 18, Irfan Ajdinović. Broj 22, Amir Remić. Broj 24, Ishak Đanan. I sa brojem 26, Adi Tatrović. Za klupi za rezervne igrače u ekipi jedinstva su sa brojem 12 Ahmed Spajković, broj 5 Amar Ćirić, 7 Aris Ruko, 11 Abel Dervišević, 14 Arvin Jedić, 15 Kenan Tabović i sa brojem 21 Adnan Hadžić. Bosne i Hercegovine, nogometni klub Jedinstvo Bihać, hrvatski nogometni klub Čapina. Dragi prijatelji, još jedna informacija, sakupljači na današnju utakmicu Lotti su naši prijatelji, škola nogometa Feniks Bosanska Krupa. Pozdravimo i ove mlade. Ne, ovo smo iskupili, ovi ovdje što skupilo. Ne, onog malo.